Ako želimo uspjeh ovom mandatu komisije i ako želimo uspjeh našem mandatu ovdje u parlamentu, nedvojbeno je da će samo ulaganja u rast gospodarstva i u rast naše Europske unije biti rezultat jednog uspjeha komisije i saziva parlamenta. Dakle, definitivno sam uvjeren da u tom elementu kohezijska politika može odigrati vrlo važnu ulogu, pogotovo za neke zemlje članice, jer sigurno je, pokazuju podaci da upravo kohezijska politika omogućava značajna ulaganja u mnogim regijama unutar Europske unije. Drugo je naravno i najavljen Junckerov fond. To ne smije biti promašaj, to mora biti puni uspjeh ovog mandata komisije i ovoga saziva parlamenta. Ono na što još želim upozoriti jesu makroregionalne strategije. Ja sam izvjestitelj parlamenta za Jadransko-Jonsku strategiju, tu su uključene zemlje Zapadnog Balkana. Molim vas da nađemo zajednički nazivnik kako bi se razni projekti mogli financirati i za makroregionalne strategije.